Halo Veličasni. Naši svećenici odgovaraju na pitanja iz svakodnevnog vjerničkog života i prije nego ih postavite. Petkom u 8:10. Tko je kum? Kum bi trebao biti duhovni mentor. Duhovni mentor, duhovni učitelj, duhovni uzor. Kum će bi uvijek trebalo reći, ja bih htio biti kao što je moja kuma, kao što je moj kum. To je bit kumstva. Biti kum je velika obaveza, velika odgovornost. I evo sad, kad smo u toj cijeloj zavrzlami, imamo roditelje koji se čak ne mogu niti crkveno vjenčati i tu bude često pitanje, smiju li oni krstiti? Naravno da smiju krstiti, ali kum je taj koji je posebni jamac. Zato, dragi roditelji, evo ako smijem reći, za nikoga osobno nije. Kad birate kumove, nemojte birati kumove upravo ovako kako ne bi trebalo, to je u velikom dijelu tog pitanja bilo, radi toga što su bogati, radi toga što bi mogla biti nekakva korist, radi nekakvih materijalnih, moraju biti, gledajte, ako kuma dobra čovjek donijeti čokoladu kumčetu, nije to ništa loše, ali kad bi to išlo u prvi plan, onda takvo kumstvo bi bilo isprazno. Znači, birajte si kumove koji mogu biti kumovi. Ja tu, kao što je Don Radić, rekli ste, rekao, nemam žene, ja nemam djece, ali nekak si mislim, ljudi se kunu za svoje dijete, bi sve dao, sve savršeno, samo kum može biti falšni. Pa kako u samom početku duhovnog rasta možete djetetu staviti mlinski kamen oko vrata i taj teški uteg? Ja znam često sugerirati kad se počnu buniti ljudi, zašto ne može, pa što sad to kumstvo, dajte nek s 18 godina se pokrsti, nemojte dijete odmah ubiti duhovno, pojam svojom prijevarom, jer ljudi misle da kako se može bližnjega povrijediti, prevariti, ljudi misle da će i Boga nadmudriti. Ja se to ne bi kao roditelj usudio. Evo, to je moja sugestija, ako volite svoju djecu, a to je neupitno, volite ih, onda malo razmišljajte dalje od svojih nekakvih svakodnevnih potreba i interesa, ili možda da vas ti kumovi dignu korak više, oni su ipak in, to nema veze s vjerom. Eto, mislim da sam bio dovoljno precizan i jasan.